Dobar dan, ja sam Mladen Ivezić, magistar povijesnih znanosti Dobar dan. iz Zagreba i pisao sam u Jasenovcu dosta i tako dalje. Svakako bih potvrdio opću spoznaju da ondje gdje nije bilo partizana, nije bilo ni žrtva. Pogledajte Istru, Zadar i to je bila Kraljevina Italija i do 43. ništa. Nema žrtava, jel? Pogledajte Međimurje, isto tako, to je država. Sad, druga je tema, jel to pripada pošteno govoreći Hrvatskoj ili Mađarskoj, ali dok je bila Mađarska i nije bilo partizana, nema žrtava. Tako vjerujem i za Baranju, koju vi bolje poznate. Ja bih jednu temu povijesnim, pa i o tom našem kurikulu povijesnom, ne? Da. Gledajte, postoji takozvani dnevnik Ane Frank. To je knjiga koja je od svih knjiga nastalih nakon Drugog svjetskog rata polučila najveći utjecaj u svjetskoj svijesti. I svi smo pustili po neku suzu nad sudbinom male Ane. Tako da je njezin tata u Amsterdamu dobio kuću Ane Frank, koja je mnogo novaca njemu donijela. Onda je 60. godina jenjao interes i novci su prestali stizati. Odjednom pojaviše se još neotkriveni papiri, dijelovi toga dnevnika. Tata je to lijepo objavio, interes se pojačao i tako dalje. Međutim, onda su nesretni takozvani revizionisti povijesti koji istražuju stvari, jel? Utvrdili da su ovi novi papiri napisani kemijskom olovkom. A kemijska olovka, pazite, to nije penkala, jel, ona grafička, ne? Kemijska je izmišljena u New Yorku tek 45, a masovno se u prodaji pojavila 50. godina. Znači, mala pokojnica navodna nije mogla ispuniti te papire, jel, te nove. Međutim, nije samo to problem. Problem je i u tome što su ovi novi papiri napisani istim rukopisom. Ista osoba je napisala to. Znači, o dnevniku Ane Frank možemo reći da to nije dnevnik, nego roman. Znači, to se nije dogodilo jednoj curici 40. godina, nego je to netko napisao da bi polučio svoje rezultate. To možete provjeriti. Bila je izložba u Zagrebu prije jedno 15 godina gdje se moglo vidjeti te papire, pa i tu kemijsku olovku, naime rukopis kemijskom olovkom. I zato bih, ako se to stavi u lektiru, svakako volio da se to nazove roman Ane Frank, ne dnevnik, jer jedno je, pazite, ako vi pišete to vam se dogodilo u životu i tako dalje, izazivate suze, a drugo je ako je to književno djelo i tako dalje. Jasno, dobro. A glede tih drugih žrtava i Istre, recimo i tih stvari, talijanski antifašisti su objavili 30.000, talijanski antifašisti, 30.000 žrtava koje su proizveli antifašisti Hrvatske, zauzimajući Zadar, Istru i tako dalje, nad takozvanim Talijanima koji su u stvari bili Hrvati, nasilu natjerani preuzeti, ne volim naravno fašizam, ali fašisti su nasilu natjerali Hrvate uzeti talijanska imena, pa su ih poslije 36. Lička i 41. Goranska divizija u 11. korpusu na čelu sa Savom Vukelićem likvidirali masovno 30.000 ljudi. Ne? I kad se govori o Tajaniju sad, to treba gledati na druge načine, to su bez veze stvari, ali činjenica je da je Trst pun potomaka istjeranih Hrvata iz Istre, Zadra i tako dalje. To je nesporno isto tako, jel da? I strašna je sudbina, recimo, Norme Cosetto, 22-godišnje učiteljice pjevanja, glazbe, koja je bila članica fašističkog pokreta i
koju su antifašisti Hrvatske raškomadali, palili su joj, gasili su joj cigarete na spolovilu, bila je u drugom stanju i tako dalje. O tome je izvijestila međudržavna komisija gdje su bili predstavnici Vatikana i Švicarske, to su bili Židovi i tako dalje. Znači objektivno povjerenstvo je o tome 43. kad su se Talijani povukli, izvijestilo i tako dalje. Inače, ja sam napisao knjigu koja se zove Jasenovac brojke, u kojoj sam ustvrdio da više od 1000 ljudi nije izgubilo život od svih razloga. Znači bio je tifus i svega je bilo u Jasenovcu. Ja sam to dokazao. Imam 1300 fusnota, to su sve partizanske, antifašističke fusnote, nikakve ustaške i tako dalje. Ja sam iz njihovih dokumenata to dokazao i to. Naravno da se za mene ne zna i eto. Ja vas lijepo pozdravljam ako me želite što pitati, izvolite, ako ne. Hvala lijepo, evo malo sam pri kraju, ali hvala lijepo što ste se javili.